Pa ne znam, meni se to sve isprepliče. Tako bio je kao veliki prasak, ne znamo šta je bilo u nultoj sekundi, ne znamo ni šta je bilo u pre 3 sekunde, iako Hawking i ekipa tvrde da znaju. Ne znam, ja sam odrastao, stvari su mi se počele sviđati i evo, s imam prilike s nekima od njih sam se počeo baviti, ali ako moram birati i raditi ljestvicu, kazalište je uvijek broj 1. Znači uvijek i kazalište. Prvo složim kazališnu sezonu, odredim šta, gdje radim, a onda sve ovo ostalo, književnost, kvizovi, glazba, traži rupe u kazališnim pauzama. Pa poezija i kazalište su djeca iste majke, mnemozine. Dakle, po meni sve umjetnosti idu iz jednog istog kazana, iz jedne istog mulja primordijalnog, sve je to povezano, isprepleteno. Samo je stvar afiniteta pojedinog umjetnika, da li ima znanje, vještinu spojiti to ili nema. Sve rane, najstarije sačuvane drame koje imamo, Eshil, Sofokle, Euripid, sve je pisano u stihu, tada se ta razlika između poezije i dramskoga nije sjekirom tukla kao danas. Mislim da te razlike u umjetnostima više su produkt pedagoške želje za klasifikacijom, pa onda djecu učimo da postoji drama, poezija i proza, zato što na neki način pokušavamo sistematizirati svijet, pa onda to u glavi postane tako podijeljeno. Kod mene, ja ne vidim tu podjelu na taj način, po meni, pogotovo u mojoj poziciji, poziciji redatelja, moraš se pomalo razumjeti u sve, moraš malo razumjeti glazbu, moraš malo riječ, književnost, likovnost, da bi uopće mogao raditi predstavu koja je sukus svega toga zajedno. Dakle, pokušavam umjetnosti ne gledati po definicijama iz riječnika, već naprosto pušta da mi se dese. Pa kvizno znanje je jedan skup koji se ne poklapa u potpunosti sa onim što zovemo uporabno znanje. Znači, ponekad, ja znam puno kvizaša, ljudi koji znaju enormne količine podataka, ali s tim podataka, osim pobijediti na kvizu, ne znaju što bi drugo s tim podacima, a opet ima ljudi koji ga znaju koristiti. Meni je kvizaštvo više nekakva strast. Kad igram kvizove, čak se puno više uzbudim nego kad radim predstavu i puno mi je više stalo do rezultata, ali na taj način, jer u kvizaštvu je uvijek uključen taj neki faktor sreće, dok pri radu na predstavi faktor sreće ne bi smio sudjelovati. To je zanatski posao koji ako ga radiš kako treba, ispašće dobro. Ja sam se kao mali zaljubio u kvizaštvo gledajući kviskoteku. Mm-hmm. Sa obitelji. To je bio baš onako obiteljski ritual, četvrtak u 8, mama, tata, sestra, ja, gledamo, natječemo se između sebe i tu mi je negdje, i to uzbuđenje koje postoji kad igraš kviz, pogotovo i televizijski kvizovi. Ja znam masu super jakih kvizaša, boljih od mene puno, koji se ne usude ići na televiziju. Ili dođu na televiziju pa ih neka trema, neki strah od neuspjeha sasjeće. Meni je baš to uzbudljivo, moment kad dolazi novo pitanje, kad se izvlači novo pitanje, hoću znat, neću znat, kopanje po glavi, ako ne znaš odgovor, spajanje nekih suludih sinapsoidnih činjenica koje si negdje čuo, da probaš doći i skamčit educated guess, tako da to znanje ne mora biti jako korisno u životu. Zapravo, kad neko pita korist, najveća korist je bila pobjede na kvizovima gdje zaradiš novac. Tako da, meni želja za stjecanje znanja je isto identična želji da stvaram nešto. Znači, umjetnost, tehnologija, tehne, to je sve i toliko isprepleteno da je meni naprosto žao da je i suvremena znanost i ta potreba da se sve kod nas razloži, obrazloži. Stoga možda puno više žalim za ovim vremenima klasike, kad je to sve bilo u nekom ono mulju isprepleteno. Evo. Pa Mario Kovač je tako, zabava, DJ, ovisi u kakvom je raspoloženju. I DJ-iranje se meni desilo slučajno i spontano u životu, jer nisam imao nikakve ozbiljne namjere time se baviti pod stare dane, ko neki stari konj oduzimati kruh mladim DJ-evima, ali sam radio u klubu, smo gostovali s predstavom, kako sam obično ja bio tehničar koji pušta pjesme, pitali su u klubu, ajde, hoće neko ostati puštati glazbu da se ljudi baš ne razbježe, ispalo da sam to ja, ljudi su ostali, gazda je platio, rekao dođi idući vikend, ja sam došao i tako. DJ-iranje je super, to meni je to veliki gušt,
jedino što radim samo isključivo u klubovima u kojima mi paše. Znači, nije to tip posla gdje će sad bilo ko mene nazvati i reći dođi puštati kod nas. Neću, ne da mi se. Hoću ići negdje se dobro osjećam, gdje mogu napraviti neki soundtrack večeri za koji mislim da će ljude zabaviti, dignuti, iznenaditi. To uopće nije glazba koju ja slušam doma. Znači, glazba koju ja puštam u klubu je glazba koju bi ja htio slušati u klubu da izađem van. Ali to nema, gotovo da nema dodirnih točaka s onim što ja slušam kod kuće, jer da to puštam ne bi niko došao u taj klub. Tako da meni je to gušt, doživljavam to kao nekakvu ono, ne znam, dionizijsku feštu na kojoj treba ono dignuti atmosferu, zabaviti ljude, slušati ih, pratiti. To je jedan posao koji je zapravo i dosta psihološki, mogu reći. A evo, ovaj petak nam je znači premijera u 8 sati navečer. Sad smo u završnoj fazi, evo ako se čuje ovo u pozadini što svira, to su zadnje glazbeno-scenske probe, koreografske. Trenki ili ti divi barun je zapravo tekst Mujičić Škare, tekst Škrabe Mujičić Senker Trija, koji je zapravo najbliži onome kako ja mislim da bi trebalo promišljati vlastitu povijest. Znači, kao mali narod koji je opterećen poviješću, gdje ne možeš ni najobičniji tekst na nekom portalu pročitati, da ispod ne idu komentari koji spominju 95. 91. 41. 45. 903. 1848. i tako unazad do stoljeća 7. Uvijek sam zavidio Francuzima, pogotovo Englezima najviše, kako oni mogu napraviti jedan Crna guja serijal gdje se sa svojim kraljevima, sa svojom prošlošću, pa čak i relativno nedavnom zezaju, kako mogu napraviti jedan Alo, Alo u kojem se na zabavan način poigrava sa svim predrasudama i svim stereotipima Drugog svjetskog rata. I da kod nas neko uopće predloži takvu neku ideju, teško da bi dobio i sredstva i pažnju, a ispljuvali bi ga. Tako da ovaj tekst je recimo pokušaj toga, pokušaj da se povijesti pristupni na ležerni i opušteniji način, da ne robujemo faktografiji oko koje ćemo se zaratiti i da publici pružimo tako nekakvih sat i pol malo više zabave. Mislim da ako će se publika upola zabavljati koliko smo mi se zabavili dok smo radili predstavu, onda smo na dobrom putu.